Dobrodošli u novi video. Trenutno se nalazimo na Modravama, tamo gdje Bog ljetuje. Radimo ovdje u masliniku, obrađujemo masline, pravimo masline grančice koje ćemo dijeliti za blagdan Cvjetnice u nedjelju u Županom u Zagrebu. Dolazak na Modrave je po jednom suhozidu, ovo je sam ulaz. Sav materijal smo nosili rukama, tu su kutije, oprema koja nam je potrebna za pripremu ručka. Nakon toga je slijedila sveta misa. Nakon svete mise smo se pripremili, napravili smo sastanak i krenuli smo s radom.